A iz dalekog Novog Travnika večeras je došao i posebno drag gost, gospodin Mirza Kovačević, kojeg pozivam da nam se pridruži. Najbolji graditelj električnih gitara na svijetu, tvorac jednogremeg dijela od gitare koju je napravio svom prijatelju iz mladih dana, Sejadu Delkiću Papecu. Mirza je sa sobom doveo i band Hey Joe, pa ću ga zamoliti da kaže par riječi o ideji za ovu gitaru, o njenom nastanku i njenoj sudbini. Izvolite, Mirza. Hvala, dobroveče sanjanima. Zaista se ovdje osjećam večeras kao kod kuće, vjerovatno zahvaljujući predivnoj organizaciji. Drago mi je da sam večeras ovdje jer sam jedan od onih koji su danima i satima bili naslonjeni na ogradu Ljetne bašte, posmatrajući Papeca, prateći svaki njegov rip, svaki njegov akord, sanjajući da ću i ja jednom tako svirati. Mene je život usmjerio u nekom drugom pravcu, ja radim gitare i vjerovatno i zbog toga trebam biti zahvalan Sejadu Delkiću Papecu. Zaista se ponosim što sam večeras ovdje. Kad smo prije godinu dana se dogovorili da napravim ovu gitaru, nisam znao da će se tako završiti, da je on nikad neće svirati. Volio bi da se večeras svi na najljepši način sjetimo tog jednog velikog čovjeka i da mu odamo počast. Hvala vam svima.